Pa krenimo sada sa prikazom naših softvera i fizičkih proizvoda. Znači, od softvera, odnosno programa, mi imamo malu banku, memori malog znalca, ABC Maestro i Kokolingo. A od fizičkih proizvoda, tu je Klevi tipkovnica, tu nam je pričajući raspored, interaktivna ploča, time timer i semafor glasnoće. Pa idemo mi krenuti onda od naših programa, odnosno od softvera. Prva nam je tu mala banka. Mala banka je namijenjena djeci osnovnoškolskog uzrasta, iako bi ja rekla da su oni u redu i za niže razrede, odnosno za vrtićarce koje će krenuti iduće godine u školu. Tu je poanta dijete podučiti vještinama računanja i korištenju novaca. Cilj nam je da nauče kako novac izgleda, da ga oni zbrajaju, oduzimaju, uspoređuju vrijednosti novca. Tako da tu zapravo djeca već rade i one prve predmatematičke i matematičke vještine. Isto tako da im se priliku da potroše onaj novac što su zaradili. I da trebaju zaraditi još ako trebaju kupiti nešto skuplje. Znači, 3 su različita tipa zadatka, sad ću vam ih pokazati. Prvi tip je Memori mrkog mede i to je igra u kojoj je cilj zapamtiti gdje se skriva koja kovanica i novčanica. Znači, tu dijete na prvoj razini prvo uopće se upoznaje sa konceptom novca, kako izgleda papirnata novčanica, kako izgleda kovanica. I tu je cilj onda vizualno razlikovanje i vizualno prepoznavanje tih novčanica i da razlikuje dijete kovanicu od novčanice. Onda drugi tip zadatka je Kasica prasica i ona predstavlja igru situacije kupnje. Znači, prvi je zadatak da dijete prođe kroz ovaj labirint i skupi novčiće i onda ima određeni broj novaca skupljen i nudi mu se što od navedenog želi kupiti. I onda on odvuče novčanicu sa jedne strane na drugu, plati i vidi koliko novaca mu je ostalo. Ako bi htio kupiti još nešto, mora ići na iduću razinu i ponovno proći labirint, skupiti novce i onda mu se nude nove stvari koje može kupiti. Inače se kreće po ovom labirintu sa navigacijskim tipkama na tipkovnici, znači sa strelicama, no može se i prstom, ako je takva vrsta ekrana, može se sa joystickom, može se sa sklopkama. Zašto nam je to važno? Zato što onda djeca sa motoričkim teškoćama isto mogu sudjelovati u ovoj igri i to je njima prilika gdje oni mogu vježbati raspolaganje sa novcem, a da to ne bude onaj fizički novac s kojima je njima teško baratati. Onda zadnja vrsta igre se zove Kuna bankarica i ovdje su 3 razine, odnosno 3 različite vrste zadatka i svaki taj tip zadatka se može se odlučiti hoće li biti lakši ili teški oblik, odnosno lakši ili teži. Na prvoj razini vidite da tu treba samo upariti novčanicu sa određenim brojem sa druge strane. Onda na drugoj razini je potrebno nešto malo i izračunati. Tu ima skup novčića koji se zajedno kreće. On se zbroji i skupa se odvuče do određenog broja. Na trećoj razini ti novčići više nisu u skupu, nego dijete samo treba birati onoliko koliko mu je zadano ovdje gore iznad kvadrata da treba povući. I na zadnjoj razini moraju se usporediti kovanice i novčanice, da vidimo da djeca odluče gdje ima više, a gdje ima manje. Evo i kratkog prikaza ovih zadataka. Znači, ovo nam je Memori mrkog mede gdje se može birati količina kartica i dijete mora pronaći parove. Onda imamo Kasicu prasicu
gdje dijete prvo mora proći ovaj labirint. Rekli smo da to može napraviti sa više različitih alata, ovisno o mogućnostima i ovisno o potrebama. Skupi određeni broj novaca, piše koliko ima u novčaniku i koliko nešto košta. On to plati i vidi koliko mu je ostalo i onda ide na iduću razinu skupiti još. Ovo je kuna bankarica. Vidite da se može odabrati prvo lakša razina ako se treba. I ovo je onaj drugi tip zadatka gdje se mora zbrojiti iznos i spojiti. I recimo teški tip zadatka na trećoj razini gdje se treba do određenog iznosa staviti količinu novaca koja je potrebna. Evo, i to je to što se tiče naše male banke. Ovo su sve stvari koje sam već navela. Još ću samo reći da su one prikladne i za rad individualno, ali i za igranje u skupini i ona je recimo jako dobra stvar ako imate interaktivnu ploču. Iduće nam je memory malog znalca. Za njega bi rekla da je on više primjeren vrtićkoj dobi nego školskom uzrastu, ali opet ako radite u Centru za odgoj i obrazovanje, radite sa učenicima sa teškoćama u učenju, onda će naravno biti jako dobro i za njih. Tu nam je cilj dijete upoznati sa elementima koje čine svijet oko njih. To su znači životinje, voće i povrće, odjevni predmeti, prijevozna sredstva i dijelovi tijela. I tu nam je cilj da djeca uvježbavaju radno pamćenje, koncentraciju, da usvajaju semantičke kategorije, što je nama logopedima bitno, i širenje vokabulara isto tako. Tu je moguće odabrati i broj parova kartica koje se žele koristiti pri igranju. Evo je kratki prikaz memory malog znalca. Prst, Ovako uho, se traže kosa, parovi. Dijete kosa, uvijek čuje uho, ime koje se prst, spomenulo, uho, tako da uho, odmah i usvaja prst. i utvrđuje nove pojmove. Eto ga. Idemo sada dalje. Došli smo do ABC Maestro. U zagradi piše i klevi tipkovnica. Zašto je ona u zagradi? Zato što ABC Maestro može najnormalnije raditi i bez te klevi tipkovnice, ali kao što vidite ako gledate ovu virtualnu tipkovnicu koja je na ekranu i ovu fizičku, da su one identične i stoga su potpuno kompatibilne i savršeno se nadopunjavaju. Tako da idemo sada pogledati samo program ABC Maestro. On je namijenjen više možda djeci osnovnoškolskog uzrasta, ali opet može i predškolskom. Sad ću to razjasniti. Znači, ovisi što si uzmemo za cilj da radimo sa djetetom. Znači, ovo je program za učenje čitanja i pisanja, za upoznavanje brojeva i za korištenje tipkovnice. I sad ako nam je glavni cilj da dijete nauči koristiti tipkovnicu, onda će prije ovaj program biti primjeren recimo informatičkom kabinetu. No ako nam je cilj da dijete podučavamo fonološkoj analizi i sintezi, onda je ona izvrsna za logopedske kabinete i u ovom slučaju mi ne moramo od djeteta tražiti da ono nama tipka slova na tipkovnici, nego ćemo mi jednostavno na ekranu prikazati onaj zadatak, a ono nam može onda opisivati i prstom pokazivati ono što da mi upišemo.
I djeca tijekom početnih faza svih igara imaju podršku u učenju u obliku oznaka na virtualnoj tipkovnici, znači na onoj koja se prikazuje na ekranu. Tamo će se zaokružiti slovo, odnosno tipka koja se treba pritisnuti na fizičkoj tipkovnici i onda s vremenom se ta vizualna podrška miče kako dijete napreduje u tim vještinama. I svi ti zadaci gradiraju od lakših prema težim. 3 su tipa zadatka, dakle slova, riječi i brojevi. Rekla bih da je ova razina slova najviše primjenjiva u informatičkim kabinetima, zato što je tu poanta da dijete nauči gdje se koje slovo na tipkovnici nalazi. Onda kada svlada gdje se ta slova nalaze, onda krećemo na razinu riječi i ova razina se već može dosta iskoristiti u logopedskim kabinetima kako se bazira na vještinama fonološke analize i sinteze. Znači tu su već zadaci gdje treba upisati jedno slovo koje nedostaje, 2 koja slova nedostaju ili ispisati cijelu riječ. Tu je i onaj tip zadataka gdje mora dijete izdvojiti prvi glas u svakoj riječi i potom pročitati koja je nova riječ nastala. I na zadnjoj razini su brojevi gdje onda dijete uči pisati brojeve po redu, pronalaziti ih nasumično na tipkovnici i pribrojavati znamenke količinama, odnosno skupovima. I ovo je isto zadatak koji se odnose na predmatematičke vještine, tako da je isto dobar za nas logopede. I tu je slučaj gdje mi recimo ne moramo od djeteta inzistirati da ono tipka, znači ako radimo sa predškolskom dobi, nego mi možemo jednostavno taj sadržaj djetetu prikazivati na ekranu, da njemu bude motivirajuće, da mu bude zabavno i onda mi umjesto njega tipkamo. Evo tu je kratkog prikaza kako ti zadaci izgledaju, ima ih mnogo, tako da sam poklikala samo nekoliko njih. Evo krećemo sa slovima. Tu je zadatak pronaći tipku, gdje je zadano slovo koje se treba pronaći i dijete ga onda pritisne. Onda primjerice istraživač radi tako da dijete pritisne bilo koju tipku i onda se to slovo zajedno sa slikom prikaže na ekranu. Onda dolazimo do riječi, do ovih logopedskih zadataka i dijete tu mora upisati slova koje nedostaju, odnosno reći koji glasovi nedostaju. Ovdje treba ispisati cijelu riječ. I potom dolazi razina brojevi, gdje se dijete može učiti da tipka brojeve po redu. Vidjeli ste da postoji mogućnost da on ima vizualnu podršku i da tu podršku nema. I ovaj zadatak gdje učitelj, odnosno logoped, pritisne tipku za koju, odnosno onaj broj odabere koji želi dijete podučiti. Evo i tu dijete samo pribrojava broj, određenu znamenku, skupu.
Evo. I na kraju ima lijepi dodatak ABC Maestro, a to je da možete izdati uvjerenje da je dijete naučilo sve zadatke, znači jednu vrstu diplome za njegov uspjeh. I dolazimo do našeg zadnjeg softvera, a to je Kokolingo. Vjerujem da je već više vas čulo za našu aplikaciju Kokolingo. To je jedna web aplikacija, to znači da se na našoj stranici registrirate sa vašom mail adresom i lozinkom i onda toj aplikaciji možete pristupati sa tim istim podacima i preko računala, i preko tableta, i preko mobitela. Radi se o digitalnoj logopedskoj vježbenici i ona prati faze korekcije glasova u klasičnoj logopedskoj terapiji. To znači da na svakom ovom otočiću se radi određena logopedska vježba. I tako je prvi otočić uvodni, gdje se radi na izgovoru glasova u izolaciji, odnosno na artikulacijskoj gimnastici, te na slušnom razlikovanju sličnih glasova. Onda na drugom otoku, uzmemo za primjer da se radi o glasu L, uči se izgovarati glas L na početku slogova, odnosno logatoma i riječi. Potom na trećem otoku se radi glas L na isti način u srednjoj poziciji u slogovima i riječima, na idućem otoku na zadnjoj poziciji, na idućem otoku uz konsonant. I kada se uvježbava taj glas u riječima, on se radi kroz 3 različita tipa zadatka, odnosno igrica, gdje ima brbljave kartice, pronađi riječ i memory kartice. To ćete vidjeti kasnije u video prikazu. Onda na predzadnjem otoku se taj glas utvrđuje u kratkim rečenicama, a na zadnjem otoku u dužim rečenicama, odnosno u pričama. Svaki taj glas sadrži više od 300 logopedskih takvih vježbi i ona je vesela i motivirajuće za djecu i ustraju duže u vježbanju kroz tu aplikaciju. I Agencija za odgoj i obrazovanje je isto dala pozitivno mišljenje o Kokolingu. Pa idemo sada kratko proći kroz to što ona sadrži. Dakle, prvo se odabere glas koji želite uvježbavati s djetetom. Ovdje nam se postavke nalaze. I krenemo sa prvim otokom. I ovdje nam se nalazi artikulacijska gimnastika, odnosno gusarska gimnastika, te pažljivo slušanje, odnosno zadatak slušne diskriminacije sličnih glasova. Gusarska gimnastika izgleda tako da dijete treba imitirati one kretnje usnama i jezikom koji gusar srećko izvodi i priprema ga za izgovor glasa, a u pažljivom slušanju dijete mora prvo slušno razlikovati zvučno slične glasove. Recimo ako on glas R mijenja glasom L, onda ga on prvo mora slušno osvijestiti da bi ga moglo početi izgovarati na točan način. I kroz to skuplja novčiće. Povremeno izađe papigica Koko koja ga pohvali sa motivirajućom porukom, recimo odlično ti ide, svaki put se sve bolji i bolji, tvoj trud se isplati i slično. Potom se odlazi na otoke gdje se uvježbava izgovor glasa unutar riječi, odnosno unutar slogova i riječi. Čudnovate riječi su zapravo ti logatomi. I ovdje treba onda ponavljati slogove koje sadrže taj određeni glas. Kada ponovi točno, onda se jedna slagalica sa ilustracije makne i onda se polako otkriva što se iza nalazi. Kada biramo riječi, onda tu imamo ta tri tipa igrice koje sam spomenula, znači brbljave kartice, pronađi riječi memory, a memory im je uglavnom najdraži i tu se najviše zadržimo. I poanta je da svaki put kada dijete odigra određenu igru, odnosno ispravno nađe par u ovom slučaju, da tu riječ treba ponoviti.
kada tu riječ ponovi, mi, logoped ili roditelj, kogod da ga nadgleda, da ocjenu u obliku žute ili zelene zvjezdice. Novčić se skuplja bilo da se da žuta ili zelena zvjezdica i ovdje nam je zapravo jako dobro to da kada mi ponovno otvaramo zadatke, mi ćemo u našoj kartici vidjeti je li tu osvojena žuta ili zelena zvjezdica. Pa kada vidimo da je žuta, onda znamo da se na taj zadatak, da bi bilo se dobro na njega vratiti. Potom kada dijete savlada izgovor u riječima, onda dolazimo do izgovora tog glasa u kratkim rečenicama. Imamo igru kolo sreće, gdje se kolo zavrti i potom dijete treba u ovom slučaju ponoviti 3 puta robot dijeli ruže, robot dijeli kruške, robot dijeli rekete. A ovdje odgovara na kratku pitalicu pa mora odgovoriti što kuhar svira i onda potom ponavlja kuhar svira gitaru. I na zadnjem otoku imamo duže priče i na kraju svake priče tu već imamo i kratak zadatak razumijevanja pročitanog. Znači, na kraju će morati odabrati one likove koje se u priči pojavljaju, odnosno morat će odgovoriti na kratko pitanje o tom tekstu. Vidjet ćete da je tekst popraćen i slikama, znači to je oblik slikorečenica da dijete može onda lakše ju ponoviti. I kroz cijelu tu igru dijete skuplja novčiće, svaki otok donosi drugu vrstu novčića i svaki artikl košta određeni broj tih novčića. I onda kada dijete vidi da recimo želi želi kupiti ovu gitaricu, vidit će tu mi nedostaje još recimo 20 zelenih kristalića, onda će ići na taj otok gdje se ti kristalići skupljaju i napraviti ponovno ta ponavljanja. Ona dolazi u paketima za roditelje i u paketima za ustanove. Znači, roditelji se mogu kupiti 3 vrste paketa koji se razlikuju po tome koliko različitih vrsta vježbi oni tamo imaju. Znači, što je paket manji, to će djetetu vjerojatno brže dosaditi aplikacija. I imamo paket za ustanove i ovako izgleda kada logoped ima svoj profil, znači može se odabrati da ima 5 korisničkih profila, 10 ili 25. I onda vidite kako može imati ovako lijepo izlistano sa kojom dječicom radi. Može i napisati ovdje podatke o njima, nekakve natuknice što je s njim radilo, što smo s njim radili. Onda ovdje imamo i pregled statistike koliko smo zadataka riješili i postoji mogućnost koja je idealna, ali ne tako česta, da kada roditelj isto ima želju u Kokolingo aplikaciji vježbati kod kuće, da se naši profili povežu. Evo, kao što je situacija sa djevojčicom Mijom, ona sada dijeli isti profil i onda mi imamo uvid u to koliko ona vježba kod kuće i skuplja iste novčiće, jel da, i kad vježba kod logopeda i kad vježba kod kuće. Idealna je situacija kada dijete odlazi kod logopeda i onda kada roditelji prema uputama logopeda odrađuju te logopedske vježbice u aplikaciji kod kuće. Znači, umjesto da dobivaju zadano na papiru, oni će znati, sada radim L u sredini riječi, to mi je 3. otok, idućih tjedan dana ću raditi u Kokolingu 3. otok. Dobro je stoga najviše što dijete ima veliki interes za tu vrstu igrice i onda učini puno više ponavljanja. A sve se uvijek svodi na to da želimo da dijete što više puta ponovi taj određeni glas na što više različitih načina da bi ga usvojilo i učvrstilo u svakodnevnom govoru.
Ono što smo još dodali je usluga koja se zove Kokolingo Expert, a tu se radi o logopedskim teleterapijama, znači terapijama koje se izvode online putem video poziva. I prvenstveno je motivacija ta što naravno logopeda nedostaje općenito i zbog onih koji žive jako daleko od prvog logopeda, prvenstveno ljudi koji žive na otocima, jer znaju doslovno cijeli dan izdvojiti samo na put do najbližeg logopeda. Tako da smo uveli online uslugu i to dolazi u paketu koji uključuje jednom mjesečno jednu online terapiju od 45 minuta. Cijelo vrijeme je roditelj uz dijete i gleda na koji način mi s njime vježbamo i odmah upućujemo na to na što treba pripaziti kada se izvodi vježbe i na koji način poticati ispravan izgovor. Uz to oni dobivaju premium paket Kokolingo vježbenice i mi njima pišemo individualizirani program vježbanja za svaki dan za tih idućih 30 dana. Tako da doslovno raspišemo što treba koji dan raditi. Na primjer, 5. dan, glas L, otok broj 5, 5 memory kartica, na primjer. Tako da oni znaju svaki dan što oni trebaju raditi. Uz to mi im šaljemo i radne listiće. Najčešće su oni koji se tiču predvještina čitanja i pisanja i širenju vokabulara, poticanju naracije i ostale stvari koje mi logopedi često radimo. I onda tako izgleda taj materijal koji oni dobe. Ovako im je detaljno raspisano što trebaju svaki dan raditi. U uvodnom dijelu se osvrnemo na to kako je bilo na terapiji i damo još dodatne upute na što trebaju paziti. A ovo su naši radni listići koji sami osmišljavamo. Kroz tih 30 dana oni nisu prepušteni sami sebi, nego ih mi potičemo da ako nisu sigurni u to je li dijete dobro izvodi određenu vježbu, da nam se oni jave, da nam pošalju video snimku djeteta kako izgovara određenu riječ i onda da se mi njima javimo sa povratnom informacijom. I to je to što se tiče naših softvera, odnosno naših programa. I sad dolazimo do onih fizičkih proizvoda i krenut ću odmah sa Klevi tipkovnicom, dok vam je još svježa priča o ABC Maestru, jer se možemo prisjetiti da je ona vezana uz taj program. Ona je posebno dizajnirana za djecu. Vidite da je malo prilagođena što se tiče veličine i količine tipaka na tipkovnici. Znači, tipke su nešto veće, suvišne tipke su maknute, primjerice one F tipke na vrhu tipkovnice koje bi djetetu bila samo distrakcija, a još je prerano da uči njihove funkcije. Podijeljeno je po bojama koje su logično osmišljene, znači da su plave boje su slova, s tim da se nijanse plave razlikuju o tome ovise o tome je li se radi o samoglasnicama i suglasnicima, crvenom bojom su označeni brojevi, zelene su funkcionalne tipke i navigacijske tipke, a narančaste su interpunkcijski znakovi. Može doći u verziji sa otisnutim malim tiskanim slovima, ako nam je cilj da posebno to želimo poticati kod djece, i ono što je vrlo važno iz praktičnih razloga da je vodootporna. Imamo sada dvije vrste kompleta koje smo posložili za predškolske i školske ustanove. Ovo je prvenstveno za školsku, zove se Klevi Maestro paket za disleksiju. I on je tu zbog djece sa specifičnim teškoćama učenja. I tu ulazi onda ABC Maestro program, Klevi tipkovnica, računalni miš, slušalice, silikonska navlaka za Klevi tipkovnicu ako ju želite dodatno zaštititi, setovi naljepnica sa simbolima koji je onda dodatni poticaj djetetu da nauči vezu između glasa i pisanog slova, te je tu i program za pretvaranje teksta u govor.
TTS Maestro. TTS znači text to speech. To je za one slučajeve disleksije koja je ozbiljnijeg tipa, gdje djeca već u višim razredima osnovne škole naprosto ne mogu razumjeti pročitani tekst. Onda oni mogu označiti tekst na računalu i TTS Maestro ga onda izgovara sa hrvatskim glasom lana koji zvuči jako onako prirodno, a ne umjetno robotski. Druga vrsta kompleta je all-in-one kompletno računalno rješenje. I ovo smo osmislili da bude računalo koje je opremljeno baš sa svim mogućim pomagalima, što softverskim, što fizičkim, za inkluzivne razrede, baš da bi se djeca sa teškoćama mogla što bolje uklopiti u svoj razred. I tako smo napravili prilagodbu pristupu računalo, tako da je to računalo koje ima ekran koji je osjetljiv na dodir. To znači da bi se u onoj igrici mala banka, da bi dijete moglo po labirintu ići sa prstićem. Onda uz to dolazi klevetipkovnica, miš, slušalice, joystick i dvije sklopke. To su ona dva gumba koja omogućavaju kretanje po ekranu. I to nam je najviše prilagodba za djecu sa motoričkim teškoćama. I što se tiče programa, tu smo stavili sve moguće programe koje imamo, a tiču se razvoja jezičnih, komunikacijskih, matematičkih, osobnih i informatičkih kompetencija. I tu imamo ABC Maestro, malu banku, memoriju malog znalca, Koncen, to je za poticanje vizualne percepcije i diskriminacije. Switch Trainer je za uvježbavanje korištenja sklopki, Catch Me je za uvježbavanje korištenja miša i još 15 dodatnih aplikacija koje se tiču poticanja svih ovih spomenutih vještina. Tu je još i Boardmaker 7 koji je sjajan softver za izradu svih mogućih edukativnih sadržaja. Prvenstveno ga mi logopedi koristimo za izradu komunikacijskih ploča. To je ono sa početka, ako se sjećate, što sam spomenula, za asistivnu tehnologiju, potpomognutu komunikaciju za djecu i osobe koje ne mogu se izražavati svojim glasom, da se tako lakše mogu izraziti pomoću slikovnog materijala. Po tu možemo raditi komunikacijske ploče, komunikacijske knjige, vizualne rasporede, ali ne mora nužno biti samo taj dio, nego zaista možete bilo kakav edukativni materijal ovdje napraviti. Znači, on koristi PCS simbole koji su vrlo jasni, lijepi, ima ih jako, jako puno i naći ćete gotovo svaki pojam koji vam treba za izradu zamišljene ploče. I to je to uglavnom što sam rekla, znači ukupno ima 31 takav softver unutar 4 tih spomenutih kategorija. Sada dolazimo do nečeg malo opipljivijeg i malo jednostavnijeg, ali vrlo primjenjivog. To je Time Timer koji je namijenjen zapravo svima, od djece vrtićke dobi pa do nas odraslih. Jako se jednostavno koristi, jednostavno se treba crveni označivač okrenuti u smjeru suprotnom od kazaljke na satu i onda kako vrijeme prolazi, tako se smanjuje ona crvena površina i mi vidimo koliko još vremena imamo do kraja određene aktivnosti. To nam jako pomaže za ovladavanje konceptom vremena, potiče kod djeteta autonomiju i neovisnost, uspješnije upravlja vremenom. Možemo to koristiti u vježbama, na sastancima, dok se rješava zadaća i za vrijeme testova. Ono što je jako važno tu je da ono olakšava prijelaz sa zadatka na vrijeme za igru. I na taj način olakšava usvajanje dnevnih rutina, jer su rutine izrazito važne djeci
i ta predvidivost, da znamo što slijedi nakon i pogotovo da znamo kada slijedi nekakva pauza ili nešto što mi volimo. Osim što je to izraženo kod djece urednog razvoja, jako je izraženo kod djece sa poremećajima iz spektra autizma. Tako da im to itekako može pomoći u razvoju samoregulacije. Na isti način nam može pomoći time timer da se dulje aktivnosti mogu razložiti na manje zadatke sa kraćim trajanjem. Uz to se nadovezuje i ovaj pričajući raspored, znači kada govorimo o toj predvidivosti koja nam pomaže u samoregulaciji. Znači to je zapravo klasični vizualni raspored na koji se može usnimiti još i tekst. On jednostavno radi, znači vi ubacite unutra sličicu, može biti da ste ju izradili u Boardmakeru, može biti doslovno izrezano iz kataloga, može biti isprintano, umanjeno u pravi format, možete i vi nacrtati. Umetnete u kućicu, pritisnite kućicu i nasnimite što želite. Primjerice, stisnete banana, maknete. Pa druga sličica, stisnete jabuka, maknete. I imate onda usnimljeni taj sadržaj koji može trajati do 10 sekundi. Namijenjeno je za djecu vrtićke dobi i za djecu osnovnoškolske dobi. Što sve možemo s time? Ajmo se mi zadržati još sa onim dijelom oko samoregulacije, pa ću ići na ovu zadnju točku gdje je jako dobra za rad sa djecom s autizmom. Recimo ja sam voljela koristiti kada bi mi došli na vježbe, da im napišem točno što ih taj dan od zadataka čeka. Znači prvo da slaže puzle, pa da onda rješava radnu bilježnicu, pa da onda ide nekakva nagrada. Sad recimo da je to popit ili slušanje omiljenog pjevača ili gledanje nekog kratkog sadržaja na internetu. Onda zna da čita slikovnicu, da piše i da na kraju dolazi mama i da ide doma. Pada mi na pamet da je ovo jako dobra stvar za djecu u jaslicama. Sada su prilagodbe iza svih nas, sva sreća, to burno razdoblje se približava kraju, ali im to pomaže da oni znaju što to sve treba proći u danu da bi došla njihova mama. Mi to njima možemo objašnjavati, mi to njima stalno govorimo, ali je teško djetetu od 1-2 godine, gotovo nemoguće to shvatiti. Ali kada ima tu sliku i kada vidi da prvo ide doručak, pa da potom da potom gledaju crtić, pa da onda jedu voće, pa da idu van i onda dođe ručak i poslije ručka dođe mama. I to će im onda puno pomoći da se oni prije mogu smiriti. Zato što su oni uznemireni, zato što ne znaju što ih čeka i nikad nisu sigurni u početku da će se mama stvarno vratiti. Kako se još može koristiti? Možemo napraviti priču u nizovima, pa da nam prva sličica bude prvi prašić je izgradio kuću od slame. Odnosno, stavimo kućicu od slame kao sličicu, a mi nasnimimo sadržaj, prvi prašić izgradio je kuću od slame. I onda da druga sličica bude kućica od drveta i mi nasnimimo drugi praščić izgradio je kuću od drveta. I tako iskoristimo svih 6 polja. Može nam i koristiti za izradu školskih ili dnevnih rasporeda. Može nam dobro doći i za izradu socijalnih priča, znači za objašnjavanje nekakvih socijalnih situacija koje je važno usvojiti. Primjerice da kada se uđe u razred, da se prvo treba pozdraviti učiteljicu, pa da se sjedne za klupu, da se izvadi bilježnica, da se pažljivo sluša i da kad je odmor da može otići na WC. Evo, recimo. Tu je uglavnom sve ovo što sam do sada rekla. I nešto što je slično našem pričajućem rasporedu je ovaj interaktivni zid. Radi po istom principu. Vi umetnete sliku, pritisnete ju, izrečete nekakvu rečenicu i to se usnimi. Samo što je tu razlika što tu ima 30 polja
puno je jasno veće. Može se koristiti za iste stvari. Isto možemo tu stavljati dnevne rasporede, pričati priče, ali ima puno širu primjenu baš što se tiče edukacije. Pa tu možete primjerice staviti slike svih domaćih životinja i onda nasnimiti kako se koja zove i onda dijete dođe ispred, samo kaže je li to, koja je to životinja, onda stisne i provjeri. Na taj način se mogu raditi i uvježbavanje računskih operacija. Pa u jedno polje napišete 4x3, u drugo polje napišete 8 podijeljeno sa 2, u treće polje napišete 17 plus 4 i onda nasnimite i odgovor. I onda dijete dođe pred ploču, ono samo smisli koje bi moglo biti rješenje i onda pritisne i vidi je li to točan odgovor. Kako tu ima 30 polja, ovdje se može napraviti ona klasična slovarica gdje će biti slova abecede zajedno sa slikom prvog glasa. Evo vidite otprilike koje su to, odnosno vidite točno koje su dimenzije, znači 65 puta 53 cm, da se možete lakše zamisliti. I evo jednog lijepog primjera kako se mogu učiti čak i vrste lišća ili različitih biljaka i tako umetnuti u ploču. Znači može se prepoznavati geometrijski oblici, možemo raditi na upoznavanju sa značajnim osobama iz povijesti i stvarno još puno toga. I na kraju imamo jednu jako zgodnu stvar za koju vjerujem da je jako primjenjiva u razredima i u vrtićkim skupinama, to je semafor glasnoće. I u ovom slučaju djeci buka postane vidljiva, vrlo opipljiva. Ono je namješteno da kada buka dosegne određeni broj decibela u prostoriji, da se crvena lampa, da se zacrveni ova crvena lampa i to onda pomaže djeci da mogu sebe lakše utišati zato što im je opipljivija ta buka na ovaj način. I na kraju smo došli do cjenika jer se sve svodi na to koliko to na kraju košta. Ovdje su znači, svi naši proizvodi ukratko raspisani. Osim toga mi ćemo vama poslati na mail naš kompletni katalog, tako da ćete tamo moći na miru sve pogledati. Ovu snimku ćete također dobiti, tako da si možete i zaustaviti na onom slajdu koji vas zanima i malo to bolje sve proučiti. I evo na kraju napravili smo i narudžbenicu, tako da možete iskazati interes vezan uz određene proizvode. Znači ne mora nužno, vi se ni na što ne obvezujete, vi se tamo ispunite Google obrazac i označite one proizvode koje vas zanimaju i mi vam onda povratno pošaljemo ponudu i onda evo da imate potpuniju informaciju o proizvodu. Ako kupite sva 4 softvera, znači ABC Maestro, Malo banku, Memory, Malog znalca i Kokolingo, dobit ćete 20% popusta na ukupnu tu softversku narudžbu. Važno je naglasiti da svi ti naši softveri imaju besplatan period, odnosno besplatan probni period. Tu su vam i linkovi na kojima možete pronaći te besplatne periode koji traju po 7 dana, osim za Kokolingo za koje vrijedi da prvih 100 novčića je besplatno. I tu onda možete malo vidjeti i vi i djeca kako vam se svima sviđa. Kod Kokolingo aplikacije, to sam već spomenula, je bitno se otići na www stranicu Kokolingo.hr i tamo kliknete na besplatno isprobajte i prva registracija. Bilo prva registracija kao roditelj ili prva registracija kao terapeut. Tamo upišete svoje podatke, mail adresu i lozinku i onda ulazite u aplikaciju i možete slobodno isprobati. I ako imate bilo kakvih dodatnih pitanja,
tu je i naša službena mail adresa info@kokolingo.hr, tako da nam se slobodno obratite ako vas bilo što zanima.